Dobro večer još jedanput, Moje ime je Balint. Da li se sada čujemo? Ako ima dobar zvuk, onda možemo krenuti. Evo večeras ste nam se pridružili na svakotjednom webinaru, svaki ponedjeljak u 20 sati, osim kada je neki praznik, kao prošli tjedan onda prebacimo za drugi dan, je redoviti naš info webinar na hrvatskom jeziku. Inače, ovo je službeno za Hrvatsku i za Srbiju, a naravno svako ko nas razumije, nam je dobro došao i svako ga primamo u našu skupinu. Što se tiče proteklog tjedna, bilo je jako radno, bili smo u okolici Doboja, Napravili smo lijep posao, ima puno zainteresiranih ljudi, za dva tjedna ćemo ići ponovo, tako da evo i Bosna i Hercegovina se polako pokreće. Napravili smo u petak prvi službeni sastanak u Novom Sadu, tako da smo i za Srbiju krenuli. U Srbiji ćemo imati dva puta mjesečno po dogovoru. I idemo dalje, ovaj tjedan Kristijan i ja idemo u Padovu, e, možda nam se još neko pridruži, u petak ujutro putujemo za Mađarsku, otamo autobusom u Padovu i bit ćemo tamo dva dana, Padova i Venecija, inače službeni seminar će biti u subotu u back office -u svako koji je registriran može i vidjeti i plan toga seminara. Znači, bit će predstavnici upravnog odbora Skyway, a ovakvi webinari se održavaju širom svijeta. U back office možete vidjeti, znači slušati na raznim jezicima, isto tako i offline seminari koji se održavaju dnevno od tri pa negdje do osam, deset mjesta i na taj način se prenosi informacija o Skyway generaciji transporta u tehnologiji, o svim novostima i sve ono što je vezano. Uvijek volim reći na samom početku da Skyway nije MLM kompanija, to je jedna kompanija koja je već gotovo 40 godina se razmišljalo, planiralo, radilo, isprobavalo, testiralo. Gospodin Anatolij Eduardović Junicki je poznati ruski znanstvenik, inovator, a on je ujedno i glavni konstruktor u Skyway kompaniji. Ima više od 140 patenata, 18 monografija i 200 znanstvenih radova. On je prvi čovjek Skyway grupacije i to je osoba koja je pokrenula prije 39 godina, a prije nekoliko godina su rađena velika testiranja i danas smo svjedoci toga da se isplatilo da je ova tehnologija, ova ideja o ovoj vrsti transporta saživila i danas već vozila osim testiranja već se počinju i graditi dionice ali o tom ćemo malo i kasnije obično ljudi koji čuju o ovoj tehnologiji svima se sviđa sve je to lijepo krasno je a, lijepo izgleda futuristički izgleda ali uvijek pitaju a gdje smo mi tu evo zadnjih nekoliko dana puno ljudi me je to pitalo zašto sada nama to objašnjavate pa nećemo mi kupiti ova vozila nećemo mi graditi nećemo se zaposliti u ovoj kompaniji ono što mogu reći da imamo jednu, jedan, jedno odlično vrijeme tajming pravi tajming gdje možemo imati lijepu korist od toga i možemo si osigurati nešto za našu budućnost i budućnost naše djece. Da bi dobili kompletnu sliku moramo objasniti što je Skyway, kako funkcionira i koja je naša uloga u svemu tome. Prvo, zbog čega je Skyway potreban? raznim državama, raznim teritorijima, zato što je potrebno samo pola sredstava za izgradnju u odnosu na klasičnu brzu modernu željeznicu. Znači, čim je nešto jeftinije, a barem toliko, ako ne i puno kvalitetnije, onda je to sigurno interesira mnoge vlade, mnoge investitore. <clears throat> za održavanje, je vrlo jednostavno, u pola cijene se održava i brzi je povrat uloženog. Čak u početku je to, tako reći, bez nekog velikog održavanja. Brzina je danas jako važna, svi mi kad se žurimo onda stisnemo gaz, onda nam smeta svaki semafor, svako vozilo koje sporo vozi, koje telefonira ispred nas, a Uvijek imamo nedovoljno vremena i želimo brzo stići na naš cilj. Skyway je 4 do 5 puta brži nego klasična željeznica. U gradu se vozi do 150 km. A van grada do 500 km. Koliko je trenutno dozvoljeno, uskoro će to biti 800. A kroz nekoliko godina čak i više od toga. Skyway se može koristiti čitave godine, znači i kad pada snijeg i kiša i kad je vruće, za sve ekstremne uvjete. Pustinje, velike hladnoće, planine, uvale, kanjone, rijeka, znači bilo gdje možemo izgraditi. Pokreće se sa obnovljivim izvorima energije, sa vjetroelektranama i sa solarnim elektranama. Znači oni ne žele koristiti fosilna goriva izuzetno je tiho, 60 do 65 decibela, a ono što je jako bitno, siguran prijevoz i sigurniji od bilo koje druge vrste prijevoza. Znači i od aviona je sigurniji i od vlakova automobila, pogotovo ako niste znali milijun i pol ljudi, pogine na prometnicama širom svijeta u godinu dana, a 15 milijuna ih ostane trajni invalid znači nešto se mora raditi osiguran je od terorizma vandalizma znači tu ne mogu ljudi praviti štetu zahtjeva vrlo malo prostora ne oduzima poljoprivredne površine iz razloga što se gradi na stupovima i tamo je nemoguće popeti se, ne mogu životinje se popeti, a ne zauzima puno prostora oranicama i na taj način je vrlo interesantno. Ono što trenutno Skyway može ponuditi za tržište, to su gradski, Unibus i Unibike, Unibus se kreće od 7 mjesta do 14, a povezivanjem više Unibusova do 168 osoba. Brzina je 150 km na sat, a razdaljina do 200 km će se graditi. Znači, pouzdan, nema gužve, nema prometa u oba smjera, znači nemoguće je da se sudare, jedno vozilo ide u jednom pravcu, drugo u drugom pravcu, Znači, sigurnost je vrlo velika. Unibike je konstruiran za jednu, dvije ili tri osobe. Dakle, koje žele isto izbjeći gužu, koje žele gledati ljepotu krajolika, koji žele uživati u vožnji, koji žele uh, raditi tijelo vježbe, trenirati, vrtiti pedalu, raditi vježbe za ramena, za leđa, noge, listove znači vrlo vrlo interesantan način vožnje a ako vam se čini da je to da bi to malo ljudi koristilo pa sjetite se samo o, u aziji koliko ima onih bicikla na pedali gdje jedna osoba ili dvije osobe sjednu a jedan isprot pedalila pedalira i voze se, ima milijuni ta, takvih e, bicikala vozila, malih motora, znači, ako kod nas nije ta kultura, ali negdje u nekim krajevima svijeta itekako je, ne znam, na Tajlandu, Indiji i tako nekim zemljama, Vijetnamu, Filipinima. <tio> Teretni program ili Unicar, za prijevoz svih vrsta materijala, 16 izvedenica je spremno, dakle, kako budu išle narođbe, tako će se početi proizvoditi. Brzina je do 120 km na sat i razdaljina je neograničena praktički 10.000 km. Samo na jednoj pruzi moguće je 200 milijuna tona godišnje prevesti. Ovu ovako, ovako vrsta prijevoza tereta ne možete usporediti cjenovno ni, ni sa jednim. Znači ni željeznički, ni brod ne može biti tako jeftin. Unispeed ili za velike brzine, to će biti najatraktivnije. Već u 2018. godini ćemo moći vidjeti kako ove, ovi vlakovi postežu brzinu do 500 km na sat. Kapacitet je 500 osoba i neograničena razdaljina. Ako gledamo Europu, tu će konkurirati najviše zračnim prijevozu, jer brzina se neće moći usporediti sa vlakovima, ovim klasičnima, nego sa avionima, iz razloga što 2000 km praktički za 4-5 sati može prijeći, a to moderna, sadašnja moderna željeznica ne može nikako, a zračni prijevoz, e, pogotovo ako se presjeda, tu se gubi nekoliko sati i može potrebno čak dvostruko ili trostruko više zavisi na koju destinaciju se ide. E, ono što je interesantno, da ovih 39 godina rada, gospodin Junicki, njegova ekipa, inače danas, 260 vrhunskih inženjera naučnika radi u njegovom timu. Do kraja godine će to biti brojka između 500 i 600 ljudi. Dakle, nije to jedna osoba, pa ćemo nešto napraviti. Ova kompanija raste i očekuje se da će za nekoliko godina postati najveća građevinska kompanija u svijetu. A mi možemo biti dio toga. Ovo što vidite je jedan kotač, koji je bio izložen u berlinu na svjetskom sajmu i na ovim ostalim sajmovima svaki kotač je elektromotor na taj način ste štedi na transmisiji prijenosu na mjenjaču znači vrlo malo energije troši i vrlo su precizni i jednostavni znači za montiranje Šine su isto skajevi proizvod, znači čelična glava gdje se kotače znači kotrljaju ima tijelo u, tijelu se nalazi beton pomješan sa gumom i naravno za čvrstoću elastičnost se brine jedna, jedan snop čelični sajli koji će držati znači povezivati kompletnu konstrukciju. Na jednoj trasi mogu biti sva četiri vrsta prijevoda. Znači u donjem dijelu mogu biti Unibike, Unibus, teretni program Unicar i gore iznad se može znači na istoj toj trasi graditi i Unispeed. razne su izvedenice gospodin Junicki je puno truda, rada uložio da bi skicirao, napravio ovakve vozila ovdje možete vidjeti teretni program znači uzima viljuškar europaletu, stavi jednu stavi drugu i veći je jedan teretni napunjen. Isto tako i za racoti teret. Skyway ima jedan program, zove se Junitski linearni gradovi. Imamo jako mnogo slika, primjera. Evo već su neki naručili, tako da ćemo i za nekoliko godina moći vidjeti uživo. Znači na jednom otoku, na primjer, ili nepristupačnom dijelu to, to može biti i pjesak, pustinja može biti ne znam brdovito tlo izgradi se jedna stambena zgrada gdje ljudi žive i poveže se sa unibusevima. ovako će izgledati jedna buduća stanica koja će povezivati gradski sa unibusevima, znači ovaj unibus sa 14 mjesta, dva sjedeća i 12 stajačih i unispeed do 500 putnika koje će primati, znači povezivanje. Naravno na stanici imate lift gdje se možete ili stepenicama otići gore i ukrcati na vozilo. Isto tako, plaćanje karata će se vršiti na tri načina, gotovinom, karticama i Skycoinom. Znači Sky već će imati vlastitu valutu koju će svatko moći kupiti i ne znam, jednostavno na mobitelu samo se provuče aplikacije kad ulazite i vama će već pokazati koliko imate novaca, koliko skida, znači vrlo jednostavno i moderno. To će biti prednost jer nećete morati u dotičnoj zemlji ako putujete kupovati valute ili ako nemate na kartici novaca moćete sa Skycoinima uvijek to riješiti. Evo jedna ideja kako možemo jednu promenadu spojiti za razgledavanje. To će biti interesantno i turistima. Znači, napravit će se plan koliki kapacitet treba, da li će se staviti 5 bajka ili 50. U Aziji na Filipinima, Indiji će se sigurno stavljati maksimalna količina bajkova Jedna od jako važnih stvari problem današnjice jesu luke koje se ne mogu graditi na mjestima gdje bi to najbolje odgovaralo. Skajeve ima jedno jednostavno rješenje, izgradi se luka gdje se mogu usidriti brodovi i recimo na ovom mjestu utovariti rudu koja se vadi u ovom rudniku ili neku sirovinu koja se proizvodi za 2-3 mjeseca jednu takvu luku mogu izgraditi. Skyway nema čekanja, nema semafora, on se kreće točno u sekundu, može krenuti i biti na sljedećoj stanici. Skyway se može izgraditi na gotovo svim površinama koje su već izgrađene. Dakle, ne treba rušiti neku zgradu, raditi neke preinake, jednostavno se ubušiti na 9 metara dubine se ubuše ti stupci, postavi se i Skyway može krenuti. Inače Skyway je postavio zadatak 2014. godine, da će za nekoliko godina pokrenuti prodaju svoje tehnologije. Podijelili su ovu pripremu 15 faza i mi se sada nalazimo u devetoj fazi. U sedmoj fazi je bio plan da se predstave javnosti i to su napravili na svjetskom sajmu u Berlinu od 20. do 23.9. gdje sam ja bio nazvačan i tamo sam vidio da ova tehnologija, ova mogućnost stvarno ima budućnost i ima već i sadašnjost. Tamo sam se upoznao sa važnim ljudima koji su koji, su, koji predstavljaju Skyway, jedan od njih je Rod Hook. On je radio jedan posao kao kod nas ministar prometa, Uh, infrastrukture Južne Australije, upravlja sa 3,5 ljudi i on je sada glavni prekovarač između Skyway-a i Australije. Uh, Australija sama planira oko 40 tisuća kilometara Skyway dionica iz razloga što zadnjih 100 godina ništa značajno nisu investirali uh, u željeznice tako da već sada imaju predugovor vrijednosti 57 milijardi australijskih dolara, imaju neke projekte, a grad Adelaide će biti prvi gdje će povezati jedan univerzitet sa centrom grada i tamo započinje prva izgradnja čim se riješe papiri. Nakon Berlina su odlučili kod kuće u Minsku, Inače nisam rekao da kompanija u bjelorusiji ima sjedište i tamo se predstavlja javnosti, ali ćete svakako čuti i dalje. I tamo je bila velika posjećenost. Zatim 33. je uslijedila Džakarta, Indonezija. E, to je isto jedan svjetski veliki sajam gdje su se također predstavili i za sedam dana će se predstaviti u Indiji. To će biti dakle četvrti, četvrti sajam. 13.4.2017. su u Minsk došli predstavnici za grad Mogelev, inače treći po veličini, i oni su odlučili izgraditi jednu urbanu trasu, platili su projektnu dokumentaciju i nadzor, tako da to je jedan od ciljanih projekata koje je gospodin Junicki potpisao. Skyway je odlučio izgraditi jedan prezentacijski park, jedan poligon pod nazivom Eko Tehno Park. On se nalazi pored grada Marina Gorka, to je neki 50 km od Minska u Bjelorusiji. Površina je 35 hektara i još 16 km u produžetku i sada nova informacija da su dobili još 22 km, tako da Unispeed ne samo da može postići brzinu 500 km, nego da se nekoliko minuta može i voziti. Čim su ovaj park otvorili, za javnost 29.11. Od tada je preko 120 raznih delegacija je posjetilo. Međutim, sada 1.7. odnosno 2.7. počinje svećano otvorenje, već sada ima prodanih oko 3000 karata. Tako da se između 3 i 4 posjetitelja očekuje. Mi ćemo biti tamo, tako da ćemo sve slikati, snimiti i vidjeti, tamo će nam biti predstavljeno pet vrsta transportnih jedinica u realnoj vožnji. Neke već znamo, neke smo vidjeli, a imamo još 2-3 koja će biti iznenađenje. Ovo je bila prva probna vožnja Ekotehnom parkom u 11. mjesecu, dakle pravo vozilo. Zatim prva testiranja za bus u travnju 2017. godine. Tri ciljena projekta su potpisali indici u državi Jarkhand u vrijednosti od 900 miliona dolara. Oni su to već razglasili u novine, pohvalili su se da će tisuću ljudi zaposliti i da će do 2020. izgraditi te dionice. Tako dakle da imaju jednu dionicu za brzu prugu, 125 km, imaju teretni program i imaju za grad. Međutim, Indijci su izuzetno zainteresirani, zato će se sada tamo napraviti predstavljanje na njihovom sajmu. A ovih ovaj dana možete vidjeti u vijestima da se delegacije malte ne stalno ima neko u Minsku, odnosno u parku u Marini Gorki, stalno ima neka delegacija iz Indije. Sad je bio ministar prometa, sada je ovog trenutka, je, evo samo da vidimo, ovog trenutka su bili Indiji iz Himachal Prades države. Delegacija, pošto ja ne znam te države na pamet moram pogledati. Uvijek možete i vidjeti na vijestima na youtube koji su to posjetitelji. Dakle na državnoj razini na razini ministarstva dolaze tamo. To je isto jedan od razloga da Skyway su neke ozbiljne zemlje poput Indije, Ujedinjenih Arapskih Emirata koji su također naručili vrijednosti od 1,5 milijarde dolara. Pa i na domaćem terenu Bjelorusija naručila, evo, Odessa je naručila projekt dva e, sa 2,5 sata da skrati na 15-20 minuta njihov e, uži dio grada. Austrija čeka da se napravi projekt, zato 260 ljudi, e, htio sam reći, malte ne danonoćno rade na pripremi, jer u Beću do 2025. do 2027. Žele izbaciti iz užeg središta grada sve benzinske i dizelske automobile, odnosno sva vozila, a jedan, i ja mislim da će to biti najbolji odabir, je Skyway, znači prijevoz, i oni čekaju sada ponudu i projektiranje, i osobno će austrijski predsjednik posjetiti Park čim bude taj projekt završen. Evo, ovo je isto jedna delegacija. Ovaj momak u sredini, upravo je on, taj koji je ministar znači Indije i njihova njihovi predstavnici vlasti. Ovdje možemo vidjeti prvu probnu vožnju sa Unibusom. Dakle, ja sam sjedio u njemu. 14 mjesta. Dolje je gospodin Junicki, lijevo od njega je gospodin Sibirija Kovko, nam drže webinare srijedom i jedan od velikih investitora koji je došao vidjeti gdje je svoj novac investirao. On je prije 16 godina investirao milijun i pol dolara i tu je sada gospodin Junicki ga je pozvao da vidi kako sve napreduje. Evo, Unibus iz bliza. Evo nekoliko slika sa Indonezije. Dakle, bili su tamo, ja ne znam jesu ovo policajci ili su e, neki pomorci. Ali uglavnom eto i vojska je posjetila svi su bili zainteresirani gospodin Viktor Baburin koji mi objašnjavao inače drugi čovjek kompanije i glavni pregovarač Jako je važno da znamo da se oni predstavljaju svijetu znači žele čitavom svijetu. Inače ovakav park kao što je u Minsku izgradit će se u Kanadi, u Slovačkoj, u Izraelu i u Indiji. Dakle imat ćemo pet prezentacijskih parkova na svim kontinentima. A, gospodin za kojim se rukujem je direktor Skyway Capitala, dakle on je odgovoran za sakupljanje novaca što se tiče dionica koje imamo u Skywayu, znači gospodin Kudrašov, to je bilo u Slovačkoj u visokim Tatrama. Ovdje su bila dodijeljena priznanja. Upoznao sam se sa važnim ljudima koji rade ovaj Skyway, gospodin Franjo iz Slovačke. Ovo je bila naša ekipa tamo u Slovačkoj. Otišli smo vidjeti što ima novoga. Evo, članovi upravnog odbora i ljudi koji su najviše doprinjeli za Skyway. Zatim se selimo u Berlin gospodin laslo sivoš moj sponzor i osoba od koje dobivam puno informacija podrška on nas isto sada sluša ovdje bili smo dakle zajedno u berlinu na sajmu gdje smo vidjeli koliko je ova kompanija ozbiljna dakle susret sa prvim juniba mi možemo biti sretni, rekao sam, nalazimo se u najboljem tajmingu. Oni koji su 2014. investirali, istina, dobili su za 1 dolar i do 1500 dionica. Ali eh, oni već 3 godine čekaju i oni su vidjeli papire, vidjeli su kataloge, a mi sada vidimo prava vozila i svjedoci smo da možemo sjesti u njih, isprobati, vidjeti, svi koji budu u Minsku će moći, dakle, se provozati i vidjeti slikati se sa tim vozilima uživo. Evo, naravno, tu smo upoznali gospodina Viktora Baborina, Aleksej Suhodev, koji je također član upravnog odbora. gospodin Road Hook, ono tamo iza možete vidjeti maketu, bit će pet maketa u omjeru 1 prema 10 izloženo u Minsku, gdje će moći vidjeti kako to sve funkcionira u unutarnjem prostoru. Posjetio sam i Rigu, Latviju, jer je tamo bio godišnji kongres za regionalne voditelje, tako da bio sam predstavnik za Hrvatsku bilo je oko 160 ljudi iz nekih četrdesetak zemalja. Članovi upravnog odbora koji uvijek nakon završetka kongresa daju mikrofon u ruke gledateljcu da se postave svakojaka pitanja da im odgovore. Evo mali izlet. U Rigi, Rigi lijepo mjesto, samo izuzetno hladno. Evo red je da predstavim i pakete, možda neko ne zna, mi imamo mogućnost kupiti osnivačke dionice ove kompanije. Cijena jedne dionice je 1 dolar i dobijemo potvrdu, dobijemo certifikat od kompanije. Kada bude izašla van na burzu, da će jedna dionica vrijediti 1 dolar. Sa jednim prodanim ciljanim projektom kompanija ima pravo izaći na burzu. A ako bude imala 30, 40 ili više ciljanih projekata, onda očekujemo da cijena na burzi neće padati, neće stagnirati, nego će rasti. Da li će to biti 2 dolara, 10, 50, 150, to ne možemo znati. Oni koji su kupili prve dionice 2014. godine, dobili su za 1 dolar 100, 1500, a mi sada dobijamo za 1 dolar između 100 i 200 dionica. Vi si možete izračunati kolika je vrijednost i koliko vam se isplati investirati. Ova dva paketa su trenutno na akcijska paketa, vrijede do 31. ovoga mjeseca. Za 1000 dolara dobijete 125 tisuća dionica i jedno drvo se u vaše ime posadi u ekotehnoparku. Već ima na tisuće drveća koje je posađeno, a može biti vaše ime znači ako kupite ovaj paket. Sljedeći paket košta 600 dolara gdje dobijete jedan grm borovnice i 87 tisuća dionica. Evo, dakle, tu možete vidjeti, znači dva puta po 300 dolara ili dva mjeseca po 500 dolara, to, je, to su ta dva akcijska paketa. Na prvom dobijete 110 dionica za dolar, a na drugom 125. Četiri popularna paketa koje su također na akciji jesu Start Plus gdje za 250 dolara dobijate 25.000 dionica. Taj paket se može platiti odjednom, a možete na 9 rata. Prvu ratu platite 50 i 8 mjeseci po 25 dolara. Svako može imati jedan ili više paketa. Jedino ne smijete imati dva računa. Znači, ako ste napravili registraciju na jednom, onda radite na tom računu. Svi koji budu imali dva ili više, onda će im Skyway obrisati te račune, tako da nećemo se s tim igrati. Svako ko kupuje pakete zna da se treba verificirati, postaviti osobnu, putovnicu, pasoš, znači neki dokument da se zna, verificirati telefon, email. mail Dakle, ovo nije neka igra na internetu ili neka, ne znam kakva šema, nego kupuju se prave dionice gdje mora glasiti na vaše ime i oni ne smiju izdati dionice nepostojećoj osobi. Praktički, ako bi neko uspio na neki način to izmanipulirati i kupiti, ne bi mogao unovčiti te dionice. Senior paket košta 400 dolara, i zato daje 42.000 dionica. Prvi mjesec platite 100 i onda još 6 mjeseci po 50 dolara ili platite sve prvi mjesec kako vam je volja i mogućnost. Steady paket dobiva 135.000 dionica, košta 100 dolara mjesečno, znači 9 mjeseci po 100 dolara, prvi mjesec 200 i 8 mjeseci po 100 business Plus, najpopularniji paket kod nas, 200 dolara mjesečno, 8 mjeseci, dobijate 270 tisuća dionica. Ako me netko čuje, neka stavi jedan plus ili jednu peticu, da vidim da li pričam u prazno, ili možda netko i sluša ovaj webinar. E, hvala što ste mi dali pauzu da popijem gutlja i vode. Super, svi čuju, sve pet. Iste take pakete imamo na mjesečnoj razini gdje ne morate prvi mjesec duplo platiti, znači 10 mjeseci 25 dolara i dobit ćete 21.250 dionica. Ako želite i ovaj bonus od 3.750, onda upišite dvije osobe, punoljetne osobe, i oni čim kupe jedan paket vi ste se kvalificirali i kada otplatite zadnju 10. ratu onda ćete dobiti još na 21.250 još 3.750. Dakle možete birati hoćete prve dvije rate platiti prvi mjesec ili ćete upisati dvije osobe sa bilo kojim paketom Isto to vrijedi i za ovaj, znači 50 dolara mjesečno puta 8 mjeseci, to je 400 dolara, dobijete 36 tisuća dionica, a bonus od 6 tisuća dobijate. Ako kad platite prvu ratu u roku 30 dana, upišete dvije osobe koje će kupiti jedan od ova četiri paketa. Ili ona što sam malo prije pokazivao, dakle svejedno je novi suradnik koji vam paket kupi. 10 mjeseci po 100 dolara, znači 115 plus bonus 20, 135 tisuća dionica i ovaj 200 dolara mjesečno, total ukupno 270 tisuća dionica. Imamo još akcijske pakete koji su nastali prije, neposredno prije sajma Inotrans u Berlinu. 115 tisuća dionica se daje onoj osobi koja plati jednokratno 1000 dolara, ako plati još jednom, znači uzme ponovo paket, dobit će 150.000, a treći puta će dobiti 200.000. To vrijedi u ovoj fazi, devetoj fazi, dakle još neki mjeseci, pol dana očekujemo biti u devetoj fazi, kasnije se selimo u desetu fazu. I onda je ostaje još, još pet, pet faza do izlaska na burzu. Svaki onaj koji kupi Inotrans paket dobit će jedan zlatnik sa prvim kilometrom, znači jubilarni novčić. Kid, dječji paket, ovo vrijedi samo za maloljetne osobe, dakle ne otvarate novi račun, novi nalog, nego vi možete upisati na svom računu neku maloljetnu osobu, da li svoje dijete, da li od da li unuka, da li susjeda, nekog rođaka, bilo koga možete upisati, 65 dolara mjesečno, dobiva se 64.350 dionica. Ako platite dvije rate u roku 24 sata, dobit ćete ekstra bonus još 20.000 dionica, ako ćete sve rate platiti, u roku 30 dana dobit ćete još 3400 dionica. Znači, vaše dijete će imati 87750 dionica, zavise kako plaćate. to dijete može imati od 1 mjesec do 17 i pol godina. Dakle, bitno je da nema 18. Student isto vrijedi, dakle, Mnogi su me pitali da li može dijete od godinu dana kupiti studentski paket. Može. 150 dolara mjesečno, 9 mjeseci. Ako platite dvije rate prvi 24 sata, dobit ćete ekstra bonus 55 tisuća. Ako sve rate platite odjednom, dobit ćete još 5750 dionica. Da li vam se isplati ili ne, odlučite sami. Znači ukupno se može dobiti 216 tisuća dionica i vaše dijete mislim da će imati uh, jedan lijep financijski kapital, pa neka ostane samo na jednom dolaru na burzi, mislim da si može osigurati studiranje, stan i neki autić, dakle, super. Uh, business start paket još uvijek postoji, 2 puta 300 dolara, 2 mjeseca, znači, ako platite odjednom dobit ćete 87 tisuća, ako u dva mjeseca imate 66.000 dionica. Mjesečno imamo iznam veće rate gdje je diskon 135, 675 tisuća dionica dobiva onaj koji mjesečno 500 dolara plaća. 10 mjeseci, znači ovaj paket je 5000 dolara. Diskont od 170, dolara mjesečno, 10 mjeseci, znači paket od 10 tisuća dobiva 1.700.000 dionica. A ako plaćate 2500 dolara mjesečno, 10 mjeseci, imat ćete 4,5 milijuna dionica. 5000 dolara mjesečno nosi 9,5 milijuna dionica, a jednokratnih 10.000 dolara, milijun i 800.000 dionica, naravno ekskluzivno drvo, će biti zasađeno u vašu čast sa natpisom vašeg imena. <gled> Za 25.000 dolara imate 4.750.000 dionica i ako imate jednokratnih 50.000 dolara dobit ćete 10 milijuna dionica. Za sve one koji skupjaju novac od bonusa ili imaju nekog viška na računu, mogu plaćati iz ove tablice za 15 dolara jednokratno 375 dionica. Za 30 dolara 900 dionica, recimo za 1000 dolara 115.000 dionica i najveći paket 150 tisuća dolara, gdje je diskon 225 čak, ali će dobiti 33 milijuna 750 tisuća dionica. Možda ćete misliti, uh, je ima takih ljudi? Pa ima i 10 i 20 puta više investiraju. Ispostavilo se da kako se bliže faze do 15, sve više i više dolaze veliki investitori. Zato nemojte misliti da će ovi pet faza trajati još pet godina. Očekuje se ove godine da će se izvrtiti svih pet faza. Nakon predstavljanja u Minsku, proga sedmog, očekujemo, tamo će biti, rekao sam, 3-4 ljudi, kad oni dođu kuć i kažu petorici, desetorici, očekujemo jako brzi prelazak sa 10 na 11, čak su rekli moguće i preskočiti koju fazu kome je potrebno e, ovdje možete vidjeti u Indiji ljudi se voze nije čudo da su Indijsi jedni od prvih koji žele riješiti problem prijevoza ja se uvijek pitam gdje je tu kondukter Evo imamo još svega 12 minuta, mislim da nam neće ni toliko trebati. Spominjao sam tamo, ako preporučite nekome, vi kad se registrirate, imate svoj web ured gdje možete vidjeti sve transakcije, možete vidjeti rate koje imate, koje plaćate, koliko ste otplatili, koliko još imate mrežu, grupu, sve. U Skyway Capitalu su odlučili da ova mikrofinanciranja naprave sa ljudima, sa mrežom i zato su razvili jedan kompenzacijski plan. Kada se vi registrirate besplatno, kliknete tamo da prihvaćate uvjete korištenja, sa klijenta prelazite na nivo partner već tada ako imate upisane osobe bilo koga, u Skyway već ima iz 180 zemalja preko 150 tisuća ljudi, prvu liniju dobivate 15%. Dakle, ako vam je suradnik, prvi čovjek, uplatio 100 dolara, vi ćete odmah dobiti 15. Nije tjedni mjesečni godišnji plan, nego u trenu. Dok se obradi, prođe možda 2, 3, 5 minuta, 15 dolara će biti na vašem bonus računu koji možete poslati van na vaš ADV cash račun ili neki drugi bankovni račun, a isto tako možete kupiti dionicu. Dakle, na sve direktne suradnike imate 15, na drugu liniju 4, na treću liniju 2 i četvrtu liniju 1%. Ako investirate 100 dolara, i našli ste dvije osobe koje su investirali 100 dolara, vi ste konzultant, imate 15% na prvu liniju, 5% na drugu, 3% na treću, 2% na četvrtu i 1% na petu dubinu. Ako vam neko uđe u četvrtoj dubini, dobijete 2%, znači on je investirao 100 dolara, dobit ćete 2 dolara, isto u roku od 2 do 5 minuta. Isplati se biti lider, jer ako ste lider, dobivate dodatni bonus na share računu. Kako postati lider? Investirate 200 dolara, uplatite recimo 4 rate od 50 ili jednokratno 200. Znači imate tri osobe koje su platile 200 i vi 200 i ukupno vaša i sa ostalim direktnima treba biti 2000 dolara. Znači, u tom slučaju ste postali lider. Što dobivate? Dobivate 15% na prvu liniju, 7% na drugu, 5%, 3%, 2%, 1%, znači do šeste dubine imate pravo na bonus. I na sav bonus koji ste zaradili, isto u isto vremeno dobivate još 15% na share račun. Dakle, ako ste ovaj mjesec zaradili 1000 dolara, još ćete dobiti 150. Taj novac iz share računa ne možete savi poslati na banku, ne možete nekom drugom, ali možete kupiti dionice. Dakle to je dodatni bonus. Kako postati master? Master ima 1000 dolara vlastite investicije. Ima 3 direktna lidera. I sve ukupno prva linija i vlastite investicije je 5000 dolara. Master dobiva do 9 dubine, znači od 15, 7, 5, 4, 3, 1 i 7, 8, 9, dubina 05 I master dobiva dodatnih 30% na share račun. Znači ako je zaradio 1000, još 300 dolara će ga čekati na share račun. Imamo još dva nivoa. Sljedeći nivo je ekspert. Ekspert ima vlastitu investiciju 5000 dolara, ima 3 mastera, 100% bonus i 40% na share račun. Ali ekspert ima i do 20 dubine proviziju. Imamo top ekspert. Evo, prošli mjesec je nekako osoba postigla top expert nivo. Ne znam još ko je to, to ćemo saznati sad sljedeći tjedan. Odnosno ovaj tjedan u petak, subotu. Top ekspert ima vlastitu investiciju 10.000 dolara, ima tri eksperta i prva linija i vlastita investicija 30.000 dolara. Do 24. dubine dobiva proviziju. Znači 17, 7, 5, 4. Isplati se biti ekspert, ako želite graditi mrežu. Vi ako nikome ne kažete, kupite samo paket, to je vaša osobna stvar, imat ćete paket, nećete imati proviziju. Ako gradite mrežu, imat ćete i proviziju, pa si možete kupiti više paketa. Ako vi imate suradnike u prvoj liniji koji plate račune, mjesečne obroke ili neki paket, i ovaj mjesec su kupili 5 puta, da li jedna, više ili pet osoba, od tog trenutka vi nemate 15%, nego dobijate još 1%, znači ukupno 6%. Ako imate 10 takih prodanih paketa, dobijate 17%, a za 20 ćete dobiti 18%. To izgleda ovako. Znači 5 prodaja 1%, 10 2 i 20 prodaja 3%. Znači ova osoba je u ovom mjesecu imala 62 prodaje. Sve jedno je koji nivo ste, dakle možete biti partner, znači ovo su nivoj partner, konzultant, lider, master, ekspert i top ekspert. Interesantno je, kad postignete 10 prodaja, da dobijate 1% i na onih prvi 5. I ovdje kada postignete 20, na ovi prvi 10 dobijate unazad isto bonus. Znači to nijedna kompanija, barem koje sam ja upoznao, ne plaća. Uvijek plaća od tog nivoa pa nadalje. A ovaj ako u mjesec dana, znači ovo treba svaki mjesec od 1. do 30. imati. Znači uvijek vam plate i unatrag. Uh, što se tiče novosti, vidio sam i ja sam isprobao, imamo problem sa plaćanjem u ADV cash sa master karticom, sa vizom nismo probali, ne znam je li neko je, ali uh, preporuka moja je uplata na uh, ADV cash putem SEPA, to se može iz Europske unije, obično stigne novac ako ujutro uplatite do 10 sati drugi dan vam je na računu ako e, i tu vam ne uzima nikakav trošak. Ako plaćate na IBAN, dakle osobe iz Srbije, ne znam BIH ili neke druge zemlje koje nisu unija, preko IBAN obično za tri dana četiri najkasnije isto sjedne novac na ADV. A sada kao što znate, već dva tjedna imamo novi bankovni račun za male uplate tako da osim one, onog računa gdje se plaća od 5000 dolara u Češku, imamo sada jedan novi račun od 300 dolara se uplaćuje, samo tu smo primijetili da novac malo duže putuje, znači nekih 7 dana u prosjeku, imamo sada tri uplate pa čekamo da sjedne, ni moja uplata još nije sjela. Evo, ja sam toliko namijenio za večeras. Novosti pratite na Facebook grupi, u mailovima, koji nisu na našoj mailing listi, šaljite dalje svojim suradnicima, tako da budu u toku. A sljedeći ponedjeljak ćemo imati sigurno puno novih informacija. Sad u sredu neće biti međunarodni webinar, zato što je gospodin Sibirjakov na putu, mi putujemo u petak ujutro za Italiju, znači sljedeći ponedljak ćemo imati novosti iz Italije, tako da e, s, ćemo se čuti i vidjeti. Hvala vam lijepo na pozornosti i hvala što ste me slušali, želim vam svima puno uspjeha i dalje ugodnu večer.